Dobar dan, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji EU izbori. Naši današnji gosti su nositelj liste HDZ-a na izborima za EU parlament, gospodin Plenković, i treća na listi HDZ-a, gospođa Ivana Maletić. Dobar, Dobar, dan. Dan. Dobar, Dobar dan. Andrej Plenković, da ne bi rekli ljudi da vam ne znam ime. E, recite vi meni što ovi izbori donose za EU parlament? Jesu li naši građani shvatili da je EU parlament i naš parlament? Pa mi smo evo kao zastupnici u Europskom parlamentu i kolegica Maletić i kolegica Šujica, kolegica Bušić, kolega Štir i ja kao zastupnici HDZ-a u proteklih godinu dana poduzeli jedan veliki broj aktivnosti koji nisu bile samo koncentrirane na rad zastupnika u Strasburu ili Briselu gdje zasjeda Europski parlament nego smo nastojali solidarizirati europsku ideju i europske aktivnosti sa što većim brojem hrvatskih građana bili smo kontinuirano prisutni u svim hrvatskim županijama, držali smo brojne konferencije, predavanja. Ja ovdje kažem, Ivana je održala možda više konferencije u europskim fondovima nego Ministarstvo regionalnog razvoja koje je nadležno za to i mislim da je to jedan veliki doprinos konkretan da se učini cijeli naš aktivizam jednim dijelom mobilizacije građana da su europski izbori koji su relevantni za hrvatske građane, jer ipak taj parlament donosi i zakone koji se izravno primjenjuju ovdje, i proračuni, formuliraju se politike. Mi smo ušli u Europsku uniju, bitno je da svi kao društvo steknemo jednu kulturu sudjelovanja u demokratskom procesu na europskoj rezini. I ja zato apeliram na sve naše građane da izađu na izbore 25. svibnja. Nema nebitnih izbora. Ovi su posebno bitni jer određuju smjer političkog, gospodarskog, socijalnog razvoja Europe, a time i Hrvatske u sljedećih pet godina. Da e, ste mi šlagvort Ivana, vi ste se profilirali zadnjih desetak mjeseci, baš na, ne samo zadnjih deset mjeseci, jer i prije radeći u Ministarstvu financija, ali posebno zadnjih deset mjeseci na EU fondovima. I, veli, I na velike ste kritizirali aktualnu vladu i činjenicu da nisu povukli sredstva iz EU fondova. Definitivno. Dakle, već u ovom trenutku 236,6 milijuna eura još ispred predpristupnog razdoblja stoji neiskorišteno, neugovoreno. A ono što je najgore vlada tek počinje ugovarati projekte koje smo još 2010. i 2011. pripremali. U svim planovima kad smo zatvarali poglavlje 22. Bilo je da će ti projekti biti ugovarani u 2012. Da će se već provoditi u 2013. Da su zaista držali dinamiku koja je bila zacrtana i uspješno koristili evropska sredstva, Republika Hrvatska u ovom trenutku ne bi padala nego rasla. Znači mi bi imali sigurno bruto društvenog proizvoda uz takve investicije i te projekte. Nažalost, sredstva se ne koriste, sve se odgađa za neku budućnost i Hrvatska pada. Pa ne, Plenkoviću, sudeći po našim medijima, pogotovo u javnim medijima, ne bi se reklo da smo imali ovako dugu kampanju. Gotovo 45 dana je trajala kampanja za EU izbore. Pa mislim da je poruka i svojevrstno naravu učenje ovog našeg izbornog ciklusa i na tu mislim i na prve europske izbore 2013. i ove danas da moramo izmijeniti izborna pravila medijskog praćenja, osobito u elektronskim medijima, jer nije poanta demokracije da kampanja poput ove prođe pored hrvatskih građana, pored birača. Mislim da to nije dobro za jačanje hrvatske demokracije. Znate da je financijski okvir i limit za ove izbore jednak financijskom okviru za jednu izbornu jedinicu za Hrvatski sabor. I sukladno tome izostali su i ozbiljnije kampanje u elektronskim medijima u smislu spotova, džambo, plakata i tako dalje. Stoga je naša, ja bih rekao, izborna taktika bila da obiđemo Hrvatsku, direktno govorimo s ljudima, skupovima, društvenim mrežama, prisutnošću u medijima, osobito lokalnim, radijskim i televizijskim, čime nadopunjujemo taj jedan nedostatak jedne opće atmosfere i ozračija izbore jedne lavine o tome što će se 25. dogoditi. Međutim, što je tu je sada? Mi smo uradili u ovim okvirima sve što možemo. Vrlo smo transparentni, nastojali smo ovih godinu dana inzistirati na inovativnom karakteru europskih zastupnika na hrvatskoj političkoj sceni. Ovo je jedna posebno značajna uloga za razvoj hrvatske demokracije. Mi za razliku od saborskih zastupnika imamo timove ljudi koji s nama rade. Mi smo kao hdz zastupnici imali po jednog mladog asistenta u svim županijama. U gradu Zagrebu 55 ljudi radi za nas petero, stotinjak stažista, preko 550 posjetitelja. Nije bilo relevantnog pitanja za Hrvatsku i za hrvatske građane kojeg nismo podigli u Europskom parlamentu. Od fondova, špeditera, zagađenja zraka, pelješkoga mosta, zapošljavanja u institucijama Unije, odnosa sa Bosnom i Hercegovinom, položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sve su te teme bio dio našeg velikog angažmana, a posebno smo inzistirali i na fondovima ili na ovom drugom elementu kojim se bavi povjerenik Han, a to je Europski fond solidarnosti. Evo, mi smo upravo danas dobili njegov odgovor na naš apel i pismo koje smo uputili gdje on izražava jednu solidarnost sa hrvatskim narodom i spremanje sa strane komisije procesirati zahtjev za naknadu djela štete čim on Nastavno, bude dostavljen od izvršne vlasti zbog poplava koji su Bili ste bitani. ovih dana na terenu, vidjela sam da ste obišli poplavljena područja, je li to stvarno izgleda uživo još gore nego što je na na TV ekranima. Definitivno, to je jako, to je baš strašno. Ljudi su ostali bez ičega, sve je nestalo, sve je odneseno i čovjek ne može ništa osjećati drugo nego veliko suosjećanje i solidarnost i zaista moramo zbiti redove, ali evo naš narod je pokazao i sad da zaista ima jedno veliko srce i da se jako brzo organizira u ovakvim situacijama ljudi su se sami organizirali i preko Crvenog križa i preko Caritasa velika pomoć je otišla prema Slavoniji, a u biti najgore od svih reagira vlada koja jako loše eh, koncipira pomoć prema Slavoniji i uopće ne povlači poteze koje su jako važne već u samom startu. Znači umjesto da su odmah iskontaktirali <kuh> i europsku investicijsku banku i europsku banku za obnovu i razvoj već počeli dogovarati kreditne linije za infrastrukturnu obnovu za obnovu kuća za obnovu društvenih objekata to je ono što je važno najgore će nastupiti nakon mjesec dana kad se ljudi budu trebali vratiti svojim domovima i kad naiđu na mulj na, na, na činjenicu da nemaju ništa e, a tu je vlada trebala odreagirati i, i već do, e, sredstva izdogovarati. Uz to, jedan od velikih problema o kojem niti govore, niti razmišljaju je genetski potencijal i materijal. Ljudima je sad nestala stoka. Mi u Hrvatskoj nemamo ni junica, sjemenje ni da sjemenje. Ne. I kako doći do toga? Znači, čak je teško uopće dobiti novce pa nabaviti taj genetski materijal. Za to je važno opet izanimi, izanimirati države članice i preko bilateralne pomoći dobiti to. Da ljudi osjećaju da nisu izgubili sve. Međutim, vlada uopće ne reagira. E, istraživanja javnog mišljenja idu vam na ruku eh, HDZ-u i koalicijskim partnerima. Točno, vi se sjećate prošle godine u europskih izbora, tada su različita ispitivanja raspoloženja javnosti govorila o četiri mandata za našu koalicijsku listu, eventualno pet. Mi smo dobili šest. Sada su recentne ankete pokazale jednu osjetnu prednost u odnosu na naše glavne političke suparnike, to je Kukuriku koalicija. Mi idemo s ambicijom da ostvarimo isti rezultat kao i lani. Dakle, vodimo računa o tome, a to naši birači znaju da se bira jedan hrvatski zastupnik manje zbog Lisabonskog ugovora, dakle 11. umjesto 12. I ukoliko bismo ostvarili rezultat od šest mandata bi prošle godine, to bi bio izvan redan uspjeh. To je naš cilj. Imamo jednu stratešku koaliciju. S nama su ove godine i kolege iz Hrvatske seljačke stranke uz HSP Ante Starčević, Bloku umirovljenici zajedno Hrvatsku demokršćansku stranku i Zagorsku demokratsku stranku. Zaista kvalitetne ljude dokazano u izvučnoj vlasti to u nekakav, procesu. To je zapravo nekakva generalna proba i za buduće možda parlamentarne izbore. Ili želite tu platformu proširiti na sljedećim izborima? Parlamentarnim za Hrvatsku ja. mislim. Rekao bih prije svega da još još jedan bitan element. Imamo na listi kandidate ljude sa velikim kapacitetom otvaranja što se tiče biračkog tijela. Dakle, puno šire od naših članova, naših simpatizera. To je jako bitno jer su to dokazani ljudi u europskim poslovima, u diplomaciji, u izvršnoj vlasti. Dakle, ljudi koji mogu ostaviti jedan dojam pouzdanja i onoga što su radili svojim dijelima do sada. A što se tiče koalicije, ona je ne samo alternativa aktualnoj vlasti, to je buduća vlast u Republici Hrvatskoj. Nakon ove pobjede ja sam siguran da idemo prema svojvrstnom kraju kukuriku koalicije. A s druge strane mi ostavljamo otvoren prostor i za koaliciju sa strankama koje dijele naše vrijednosti i u centru, ali i na desnici. Primjerice u okviru Saveza za Hrvatsku ja sam siguran da ima onih stranaka koje bi sutra u bitno promijenjenim okolnostima na političkoj sceni sigurno mogle biti naši partneri na nacionalnoj razini. I u tom pogledu mislim da će ovi izbori zaista biti referentni i prekretniči za politička zbivanja u Hrvatskoj. Gospodin Maletić, zanimljivo je da HDZ na svojoj listi gotovo, ne gotovo, nego je poštivao i žensku kvotu. Tako je, u biti na prvih pet mjesta su četiri, odnosno šest mjesta su četiri žene, ukupno pet šest je odnos definitivno. To je i prošli put ispoštovano i ovaj put i to je važno. Naravno nije to samo zbog odnosa muškarce i žene, nego su uzeli u obzir e, sve elemente koji su važni za listu. Zato na listi imamo i branitelja, na listi imamo i predstavnika iz iseljene Hrvatske, e, jer vidimo potencijal za rast i razvoj. U tom dijelu željana zovko kao predstavnica iz Bosne i Hercegovine, dakle to je lista koja je zaista sastavljena vodeći računa o svim aspektima koji su važni za. U slučaju željana ja bih rekla jedna osoba koja je sa zavidnom e, diplomatskom karijerom. Tako. Bila je poslanica u Parizu, u Parizu u Madridu, i u Španjolskoj, da. Da, ispred BiH do duše, ali ima reference, studirala je vani. To je, mislim, lista je stvarno zanimljiva. Žene nisu samo zato što su žene na toj listi. To mi je možda zanimljivije i simpatičnije ne, nego sama kvota. E, e. Gospodine Plenkoviću, budući je da je Hrvatska jedna izborna jedinica, koliko e, trebate dobiti glasova za jedan? zastupnički mandat u postocima pa gledajte, sve ovisi naravno o ukupnoj izlaznosti. Vi znate da smo prošle godine imali onu izlaznost 20,8%. Ja moram ponovo spomenuti da je to bila jedna velika politička pogreška i kukuriku koalicija, ali i predsjednika Josipovića koji je u biti formalno i raspisao te izboru na toč našem tada inzistiranju da budu zajedno sa lokalnima nepotrebno potrošeno. Bi 85 milijuna kuna. Praksa u Europi da ako se mogu kumulirati izbori svi hrle prema kumuliranju zbog većeg demokratskog legitimiteta. Ovdje će, ja se nadam, biti izlaznost već nego lani. Mi smo kao liste lani dobili 243 tisuće glasova, dakle je podijeljeno na nas šest koliko je bilo izabrano. To vam je jasno da je to otprilike oko 40 tisuća glasova za jednog za jednoga zastupnika. Međutim, ako gledamo ukupan broj birača u Hrvatskoj, vodite računa, svako od nas predstavlja skoro u parlamentu kad se izaberemo, odnosno kad se oni koji će biti izabrani izaberu, oko 400 tisuća hrvatskih građana. Prema tome mi bismo htjeli puno veći izlazak, puno veći legitimitet i ta činjenica da imamo Hrvatsku kao jednu izbornu jedinicu, što naš mandat čini univerzalnim mandatom svih hrvatskih građana odali i u ovaj iseljeništvu, ali ne samo u kampanji. Nitko od nas nije došao u bilo koju od ovih naših 20 lijepih županija po prvi put nakon lanjske kampanje mi smo svi bili mi smo po stalno u kontaktu sa našim županijskim odborima sa gradovima pomažemo sa razvojnim agencijama nastojimo biti ona prava poveznica što zastupnik i mora biti između građana koji mu daju mandat i europskih institucija da učinimo tu europu što manje apstraktnom a što više konkretnom jer ona je naša realnost mi ćemo u njoj biti praktički za uvijek, 64 godine traje ovaj evropski politički projekt koji su naši politički prethodnici iz demokršćanskih stranaka nakon drugog svjetskog rata osnovali. Važno je da svi skupa u njemu onda aktivno djelujemo jer s time smo po meni u velikoj prigodi da iskoristimo sve šanse puno, puno bolje nego aktualna vlada to radi i de facto su oni sa, sa, tim greškama koje su imali od Lex Perković do neiskorištavanja fondova do slabih reakcija na prekomjerni proračunski manjak pokazali da nisu dorasli vođenju Hrvatske u članstvu Europske unije. Jesmo li se mi srodili s činjenicom da smo Europa? ovih zadnjih desetak mjeseci. Ili meni nekako se stječem dojam kao da nam Europa izgleda kao kazna. Kao da je neki dežurni e, ono, nalogodavac Europa sudeći po načinima kako se vodi na sjednicama vlade može čuti. Da, vlada se definitivno nije <kuh> pronašla u evropskim politikama, ne razumije zajedničke europske politike, što je najgore ne zna ona ni situaciju kod nas, niti izazove pred kojima se nalazi Evro Republika Hrvatska. To je jedna od najčešćih, ha, neću reći kritika, ali u svojim jesenskim, zimskim prognozama Evropska komisija je jasno napisala i sad u dubinskoj analizi Hrvatskog gospodarstva da nažalost ne odgovaramo na izazove pred kojima se nalazimo. Naravno da je vlada glavni krivac u tome. I ono što, se, što je najgore što se može dogoditi u jednoj državi je da vlada krivi Evropsku komisiju za situaciju u kojoj je. Jer recimo imali smo prilike čuti od najviše razine u vladi kako govori da smo mi sad u krizi i da mi padamo i u recesiji smo zato što Evropska komisija traži od nas da smanjimo deficit. I zbog toga smo mi kao da im Evropska komisija treba reći da je naš strateški cilj da imamo što manje rashode za kamate i da probamo efikasno i kvalitetno upravljati potencijalima koje imamo. Zar je to na Evropskoj komisiji? Pa to bi trebali sami znati, vidjeti i sagledati koje su prepreke za naš rast i razvoj i koje poteze napraviti. Osim toga, za to imaju jako puno iskustava iz država članica. Države članice vrlo rado dijele svoja pozitivna i kvalitetna iskustva u izlasku iz krize. I ono što najčešće govore, recimo baš u Europskom parlamentu, u odboru za ekonomsku i monetarnu politiku, kažu da je za izlazak iz krize. Ako imate vladu koja dobro postavi ciljeve, aktivnosti kako postići te ciljeve i zaista na tome onda radi, na već nakon godine i po dana vraća se povjerenje investitora vraća se povjerenje rating agencija koje podižu rating snižavaju se kamate poduzetnici lakše dišu, dakle ali nakon godine i pol do dvije dana se to događa uz pametno vodstvo a Vlada našem narodu tvrdi da se to može događati tek nakon dva mandata, nakon deset godina rada, što nije istina i oni time u biti skrivaju svoje neznanje, nerad i činjenicu da ne brate trendove i da ne razumiju europske politike. Recite gospodine Plenkoviću jeste se zadnjih godinu danas susreli sa predsjednikom države premijerom ili ministricom vajskih poslova kao EU zastupnik. U tom Mislim obliku, na, u smislu tom obliku, sustavnog dijaloga gdje bi nas aktualni su, predstavnici vlasti na nacionalnoj razini pozvali za jedan oblik koordinacije ili barem jednog naši strukturiranog dijaloga politika, apsolutno ne. Mi smo čak to sugerirali hrvatskim diplomatima s kojima imamo povremeni kontakt u Briselu, ali ništa od toga nije bilo strukturirano. To samo pokazuje koliko je trenutna vlast u biti nepripremljena na članstvo Europskoj uniji. Vodite računa o tome da se odluke na razini Europe donose u jednom specifičnom trokutu između prijedloga komisije, pregovora između država članica u okviru vijeća i onoga što izravno izabrani zastupnici rade u parlamentu, a sve na identičnim zakonskim tekstovima. Praksa je starih zemalja, dobro uhodanih europskih diplomacija i normalne koordinacije da se barem jednom mjesečno organizira tematski briefing. Ako je neko područje, na primjer iz odbora za ekonomska i monetarna pitanja. Sigurno da kolegica Maletić treba znati što je stav hrvatske vlade kad taj dosije dođe na dnevni red, red parlamenta, ako je proračun bilo bi dobro da konzultiraju i Ivanu i mene, jer sam ja za proračun Ako je politika također, pitanja zaštite okoliša. Nažalost, to izostalo. To pokazuje da je ova vlada ipak brinila na, na jedan pristran način o evropskim interesima Hrvatske, da nas nije dovoljno uključila. A ono priznanje našeg kolege zastupnika Picule, da se on sa vlastitim šefom stranke i premijerom nije čuo od izborne noći 14. travnja 2013. Meni govori više nego dovoljno o kakvoj se koordinaciji radi, onda se u biti pitam na temelju koje platforme su se naši kolege iz SDP-a uopće izjašnjavali od točkama dnevnog reda, da li su imali neku koordinaciju, na temelju čega su oni radili tamo. Mi smo s druge strane imali kontinuiran dijalog, stalnu komunikaciju, nastojimo da naše europske teme budu prožete kroz sve razine stranke. Od kolega u Saboru, nas u Europskom parlamentu, predsjedništva, središnjeg odbora, nacionalnog vijeća, županijskih, gradskih razina, mi nastojimo tu i vertikalnu i horizontalnu povezanost umrežiti na što bolji način, jer samo tako se odgovorno možemo ponašati. Naime, sve je to dio jedne šire političke aktivnosti i političkog angažmana, za što stranka i postoje. HDZ je imao nedavno motivacijski sabor u, u, u ciboni gospođo maletić vi ste cijelo vrijeme kažem govorili o tim fondovima i onda odjedanput imali pravi politički govor treća na listi ljudi su se šokirali ali u pozitivnom smislu rekla bi iznenadili ste ih pa tamo je bila atmosfera takva puno puno znači puna dvorana atmosfera onako puna energije entuzijazma poleta i nekako već sam puno puta govorila o fondovima, puno toga napisala, obišla cijelu Hrvatsku više puta s tom temom i temom gospodarskih potencijala i rasta i razvoja Republike Hrvatske. To su svi ljudi koji su tamo već čuli i onda mi je bilo važno nekako ih dodatno motivirati i osjetiti u biti da zajedno budemo dio te energije koja se stvorila. Tako da sam promijenila govor. Pa čak je i cijela scenografija djelovala dosta moderno, rekla bih. Bilo je i klapa, bilo je i, i ovih tamburaša, ali i bilo i modernih ovako iskoraka, rekla bih, i vizualnih i glazbenih. Pa mi jesmo moderna stranka, ovo je dio europske pučke obitelji 21. stoljeća sa kompetentnim ljudima kandidatima naglasio sam ka sa kapacitetom otvaranja sa vrlo jasnom distancom i određivanjem prema korupcijskom modelu pojedinaca koji su nanijeli štetu i hrvatskoj demokratskoj zajednici i državi prema tome sasvim su nove okolnosti konsolidirani snažni HDZ homogen jedinstven koji privlači partnere koji je zanimljivi onima koji će nama doći za na razgovor i nakon izbora i koji je spreman i zbog programa i zbog niza odbora gdje stručnjaci rade zaista predano više od dvadesetak odbora na projektima želimo doći spremni u situaciju da ponovno preuzmemo odgovornost za Hrvatsku, te su poruke bile ne samo naših kandidata, ili predsjednika Karamarka na tom saboru. To su bile vidljive poruke i našeg predsjednika Europske pučke stranke Jozef Hadola, koji je također došao Elmara Broka, najdugovječnijeg zastupnika u Europskom parlamentu. HDZ je dio vladajuće koalicije na razini Europske unije. I to je vrlo važno za prepoznati. Taj broj zastupnika koji ćemo mi dati u Europski parlament može biti u apsolutnom broju mali. Ali on je puno veći kada ga se multiplicira snagom naše političke skupine i tu je ta važnost korisnog glasovanja na ovim izborima, a ne rasipanja glasova nekome tko možda i nema svoju političku obitelj u Europi ili će pak biti na margini odlučivanja ili nerijetko glasati protiv. Mi smo onaj dio evropskih političkih snaga koje formuliraju evropske politike, zakone, proračune, smjere Europe. Vrlo je bitno biti onaj koji je akter koji donosi odluke, a to su zastupnici budućih HDZ-a u ovom sazivu Europskog parlamenta 2014-2019. Vidim da su se i predstavnici socijalista uključili u kampanju u Hrvatskoj, su bili i Svoboda i Martin Šulc. Jesu, bili su i to je ovaj dio znači svakodnevnih kampanja u državama članicama, zato su i nama došli i predsjednik i gospodin Brok i ovaj, recimo, evo sad je bio intervju baš jučer, odnosno danas sa gospodinom Johannesom Hanom. I tako mislim te poruke se jasno daju i ukazuju na to gdje je prava snaga i gdje su i kakva su rješenja za gospodarski rast i razvoj na razini čitave Evropske unije, jer to je tema kojom se sad svi bave, kako postići što konkurentniju i inovativniju u gospodarski jako Evropsku uniju, a onda i svaku državu članicu unutar Evropske unije. Tako da evo, meni je u meni baš bilo zanimljivo, sad ste me podsjetili, ovaj, kako je Johannes Hahn i sad potvrdio, a pogledajte gdje smo, sad smo u 2014. godini, već peti mjesec 2014. Još uvijek vlada ne pokazuje da ima jasnu strategiju o tome što su naši prioriteti rasta i razvoja i u što bi se mogla uložiti evropska sredstva. To je jedna od glavnih kritika. Tu kritiku je evropska komisija izrekla u evropskom parlamentu u 7. mjesecu 2013. godine. Da nema partnerstva da se ne donose strateški dokumenti na način da se polazi od ozdo prema gore, znači od općina, gradova, županija, poduzetnika, socijalnih partnera, neprofitnih organizacija, da se zbog toga ne vidi jasan smjer. Sad smo peti mjesec, godinu nakon i dalje isto stanje. Ta vlada apsolutno ništa ne poduzima, niti uči, niti razumije poruke i preporuke. Još jedna od preporuka tad izrečena u Europskom parlamentu, odnosno e, kritika, je da ministarstva rade potpuno nekoordinirano, da nema timskog rada. Ne da to nisu popravili, nego je to eskaliralo u 2014. I vidimo što se događa, samo se međusobno sađaju, prepucavaju, bave samima sobom. Hrvatska za to nema vremena. Hrvatskoj to ne treba i mi moramo tome reći ne 25.5. prvi put. E gospodine plenković obišli ste cijelu hrvatsku e, sada još jedanput ponovno nekih ne znam četrnaest i kilometara ste prevalili u ovoj kampanji možda i više e, recite e, kako ocjenjujete opće e, gospodarsku situaciju hrvatske kako ljudi žive na terenu s obzirom da ste stvarno mogli osjetiti išli ste gotovo u sva mjesta u hrvatskoj mislim sva, u sva županije pa i u mnoga mala mjesta diljem Hrvatske. Pa ljudi su naravno još uvijek pod dojmom općeg gospodarskog i socijalnog stanja u Hrvatskoj. Svi iščekuju dodatnu vrijednost koju nam članstvo u EU donosi. Stoga je cijela poanta našeg inzistiranja da u situaciji kada su u Hrvatskom proračunu sredstva za poticanje ulaganja limitirana, koja su čak kroz ovaj rebalans i kada je riječ o kreditiranju poduzetnika i poticajima poljoprivrednicima u biti smanjena, dakle suprotno od onoga što Europska komisija želi, kada nisu pokrenuti veliki investicijski projekti, kada nema još dovoljno političke volje, niti strategije za prave strukturne reforme koje će omogućiti rast, stvoriti predvidljiv porezni pravni gospodarski okvir, u toj situaciji mi želimo da nam evropski fondovi, koji su tu, pazite, dvije trećine jednog jednogodišnjega državnog proračuna nama na raspolaganju idućih sedam godina. To su enormna sredstva za zemlju naših razmjera i kada bi se to stavilo u funkciju, kada bi to potaknulo rast, tada bi se u biti anulirao deficita. Ne nekim računovodstvenim jednokratnim neodrživim mjerama koje vlada predlaže, prema tome naši ljudi u biti od članstva Europskoj uniji očekuju da vide taj pravi signal. Vodimo računa o tome, ušli smo u uniju objektivno u delikatnom trenutku, međutim, kada je riječ o proširenju, po meni u jednom, pa gotovo zadnjoj minuti, jer očito je da je trenutno raspoloženje na razini EU za daljnim proširenjem vrlo Ali trebali opće treba trebamo li mi kao država se zalagati za benevolentnije mjere i manje rigorozne nego što smo ih mi prošli za Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Je li to naš interes baš u toj mjeri? Naš interes vrlo jasan. Želimo podržati položaj Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Želimo i da Bosna i Hercegovina kao zemlja ide prema Europskoj uniji. Želimo i da Srbija to radi, ali da pritom ispune kriterije. Ne može predstavnik srpskih vlasti, strani pravni zastupnik na Međunarodnom sudu pravde u Hagu u tužbi za genocid koju je Hrvatska pokrenula protiv njih, izgovoriti da je priprema operacije Oluja na Brijunima uspoređena sa holokaustom u drugom svjetskom ratu. To ne dolazi u obzir. Takav model ponašanja koji je jasno osudilo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice, čemu smo mi govorili u Europskom parlamentu, Srbija, ako misli ići u Europu prema državi koja je njen susjed, koja je članica Sjevernoatlantskog saveza Europske unije to ne dolazi u obzir. Zato ove naivne pokušaje koje je vlada rekla popustimo sa kriterijima ili što je savjetnik predsjednika rekao idemo cijela regija zajedno, to ne dolazi u obzir. Naša je politika jasna, proširenje da potpora našim susjedima da međutim ispunjavanje kriterija, jer jedino na taj način će naše susjede ući spremne u EU, što je bilo naravno postavljeno i Hrvatskoj na ovom putu koji je trajao po našem dugom uvjerenju predugo, a puno smo se angažirali Ivana i ja na tom poslu. Pa zato kažem, nekako sve to skupa djeluje malo neozbiljno. Dakle, zanima me 500 milijuna ljudi glasovat će ovaj vikend. 382 s pravom glasa. A 500 milijuna ljudi živi u Europi negdje. Tako. Dakle, dilema je između toga Juncker ili Schulz. Naravno, znamo za koga na, navijate te vi kao dio obitelji pučkih stranaka. Kako gledate kako, će, kako mislite da će izgledati sastav budućeg EU parlamenta 751 zastupnik? Pa mi smo uvjereni da će i dalje većinska stranka biti evropska pučka stranka tako da Europski pučani će sigurno znači, prevladavati u Europskom parlamentu a onda naš kandidat Juncker će postati predsjednik Europske komisije. To je ono u što smo mi uvjereni. Gospodine Plenkoviću. Vi, vi na vašim plećima težak je zadatak. Dakle rekli ste da želite ponoviti izborne, najmanje ponoviti izborne rezultate od prije deset mjeseci. Ankete vam idu u korist. Uopće ne razmišljate o varijanti B? Pa gledajte mi ove ovaj izbor idemo vrlo spremni na jednu kvalitetnu političku utakmicu, kampanju predstavljanje ljudi, programa vrijednosti za kojeg stojimo. Imamo kompetentne ljude, vrlo sinergijski napravljenu koaliciju, ambicija ostvariti isti rezultat kao i lani. Mislim da smo što se tiče dosadašnjih aktivnosti bili angažirani nego kolege iz Kukuriku koalicije, odnosno iz SDP, iz SDP u Europskom parlamentu. Naša poruka jasna, ovi izbori su prigoda za konstruktivan glas listi 6, za prosvjedni glas protiv Kukuriku koalicije i za ne glasova za one stranke čiji kolege nositelji idu izbore, a kažu da ne žele obnašati funkciju Europske Da, vaši zastupnika. ljudi, svi na listi Mi svi žele... Mi svi stvarno želimo biti zastupnici. Znate, jako je bitno u politici da ljudi vide da zaista postoji čvrsta volja uvjerenje za ono što se zalažete. Ja mislim da nije fer prema hrvatskim biračima da kolege iz drugih stranaka idu na ove izbore da bi si radili neku anketu za neke druge izbore. To nije pošteno u sustavu preferencijalnog glasa. Još jedna stvar. Mi smo kao tim išli u ove izbore vrlo kolektivno, vrlo kolegijalno. I mi apeliramo na sve naše birače da naravno iskoriste pravo preferencijalnog glasa, da izaberu baš onoga od ljudi koga? na našoj listi kojim, za koga smatraju da će najbolje predstavljati njih u Europskom parlamentu i upravo sa tom logikom idemo puni, ja bih rekao, i optimizma i ambicije da na ovim izborima napravimo jedan u političkom smislu prekretnički rezultat koji će imati posljedice za dani razvoj zbivanja na hrvatskoj političkoj sceni. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Naše vrijeme je nažalost isteklo, makar u ovoj emisiji naravno. Cijenjeni gledatelji, to je bilo sve u, u ovom ciklusu emisija EU izbori. Doviđenja do neke druge prigode. Hvala,